oko toga. Sjećate se na narativ koji je izišao u javnost Milanovića kao ruskog plaćenika. U roku 24 sata je Ranko Ostojić poslao upit prema SOA-i. Mislim i očekujemo od kolege Ranka Ostojića da se i u ovoj situaciji kao zastupnik u Hrvatskom saboru, narodni zastupnik koji je pod prisegom, da će se jasno i u ovoj situaciji napraviti i zatražiti od SOA-e da istraži ko je i na koji način su članovi SDP-a, saborski zastupnici, iznosili podatke za koje nisu smjeli i niko drugi osim njih nije znao. Evo, ja se nadam da je Ranko Ostojić taj na kome je dužan za to napraviti. O tomu ne ide prilog i neće to napraviti. Hoćete li vi nešto o tom pitanju? Ali pazite, ovo je pitanje, znate, imamo neku razinu gdje smo mi kao o političkoj razini se različiti. Imamo različito mišljenje i postavke. Zato je ministar Anušić tražio od generala Kundida da dođe da pojasni svim nama takvima različitim političkih stavova jasan stav oružanih snaga. U ovoj situaciji Ranko Ostojić se ne može ponašati kao saborski zastupnik SDP-a. Ovo je pitanje vrlo ozbiljno, ovo su podaci koja su iz NATO-a i koji bi jasno trebali komunicirati na koji način su to doznali i da zatraži jednu samo od SOA-e da se pokrene istraga. Dobro, ali vlada je neki dan samo zatražila od SOA-e upit na njihovo, dakle, pitanje, odgovor na upit, je li vlada veleizdajnička, znači možete to napraviti ovog puta ili sam, ako Ranko Ostojić ne želi. Pa kolegica me pitala, sve se može. Dapače, to je sad nešto pred nama što ćemo vjerojatno komunicirati, jer to je ozbiljno pitanje. Ali dao sam vam samo jedan prijedlog na koji način je Ranko Ostojić kao predsjednik odbora za unutarnju politiku nacionalnu sigurnost, po čijem je nadležnosti i SOA. O tome se radi. Znači, on nije samo saborski zastupnik SDP-a, nego predsjednik odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. I trebao bi u ovakvoj situaciji, ako sve ove dane što je komunicirao, jasno postaviti u ime svih nas, cijelog odbora, pitanje SOA-i da želimo da se jasno razjasni na koji način su podaci ti izlazili mimo onoga što treba.